Paket turističkih zakona ipak se neće mijenjati po hitnoj proceduri. Ministar turizma potvrdio je to još prošloga tjedna najavljujući prethodnu širu raspravu, ali i promjene u sustavu turističkih zajednica. Male turističke zajednice ipak se neće ukidati kako je bilo predloženo. Izazvalo je to lavinu primjedbi i kritika, no sustav turističkih zajednica ipak se namjerava racionalizirati. Želi se postići da se uz date novce i bolju raspodjelu zadaća između lokalnih i regionalnih razina postignu bolji efekti u promidžbi, da se postignu bolji efekti, bolja koordinacija u razvoju proizvoda. Mijenjat će se, najavljuje ministar, i uloga turističkih zajednica u njihovoj sredini. Od njih se očekuje više inicijative. Ne da vodi brigu o svom području, nego da upravlja turizmom na svojim područjima. To je ključna riječ. To je destinacijski menadžment i tu u sinergiji između javnog i privatnog sektora treba voditi računa o jednoj destinaciji. Turistička zajednica bi na taj način trebala brinuti o cjelokupnom boravku gosta, ali i na svoj način doprinositi cjelogodišnjem razvoju sredine i sadržaja koji će upotpuniti turističku ponudu. Drugačije bi se trebali dijeliti i novci od turističke članarine. Na primjer, jedan teleoperater 6,5 milijuna kuna, 99,5% uplati tamo gdje mu je sjedište, a 0,5% na čitavu Hrvatsku, što je potpuno nelogično i sustav tu ne funkcionira. Pa će se ispraviti i to tako da će se novac tvrtki koje posluju u 4 i više županija raspodijeliti po posebnim koeficijentima na cijelu Hrvatsku. Razmatrajući sve primjedbe koje su upućene na set turističkih zakona, u Ministarstvu turizma ovih dana slažu novi prijedlog zakona koji bi već idućeg tjedna mogao biti objavljen na internetu. Slijedi još jedna konzultacija s turističkom strukom i sektorom, a potom rasprava na Vladi.